Što se tiče ovoga sporazuma, odnosno ove odluke koju moram reći da me i nije previše iznenadila, moram reći i tu upozoriti da ne smatram da se nešto tektonski poremetilo. Prateći medije, htio bih istaknuti jednu činjenicu. Da ljudima možda pokušati otvoriti jedan kut, da gledajući na razini koja je do duše i najviša razina nekakvog svjetskog poretka kojeg imamo danas, provođenja globalističkih politika, ideologije, apsolutno između Možemo, SDP-a i u velikom dijelu HDZ-a kojeg predvodi Andrej Plenković i nema neke razlike. Zašto ovo govorim? Zato da se ljudi ne zanose i da ne misle da je ovo tako neka priča apsolutno suprotstavljenih frakcija, da pače ti ljudi iz dana u dan dijele sve više sličnih vrijednosti i ljudi iz sjene koji vuku te konce su zapravo ne u cijelosti, ali u velikom dijelu isti ljudi. Tako da mene ova priča osobno na nacionalnoj razini ne može zavarati. Ona ima svoje primjese i svoju temu na nacionalnoj razini u svakoj državi, ali na svjetskoj razini ova je agenda, ista agenda. Dakle, isti su to financijeri, iste su to politike. Dakle, to vam je sve ono skupa kad govorimo, kad vezano za vladu, o MMF-u, rejtinzima, praćenju te situacije vezano za COVID i sudjelovanju u cijelom tom cirkusu. Rodna ideologija lagano na medijima što se provlači i uvlači kroz institucije, svaka od tih stranaka je zapravo na tom tragu i oni u tom smislu pripadaju jednom te istom krilu. I to ne treba smetnuti s uma.